Bijeljinci se više i ne sjećaju kada su posljednji put Novu godinu dočekali na gradskom trgu, gdje organizovanog dočeka nema ni ove godine. Gradske ulice su već okićene za predstojeće novogodišnje i božićne praznike svečanim ruhom iz prethodnih godina sa više od 400 svjetlećih ukrasa i 700 metara svjetlećeg kabla. Nikakvih aktivnosti ni za Novu godinu, ovu da kažem međunarodnu, ni za srpsku, prije svega iz pokušaja da se uštedi određena sredstva koja možemo, da kažem, na neki drugi način utrošiti. Što se tiče samog kićenja, odnosno dekoracije grada povodom novogodišnjih praznika, to je već, da kažem, posao urađen zadnjih nekoliko dana i sistem, da kažem, što bi rekli, funkcioniše, odnosno ta rasveta je, odnosno ta dekoracija je uključena i ona je već, da kažem, u funkciji. Ostali su možda još manji, da kažem, detalja, to je takozvana crijeva koja će se postaviti preko drveća i na određena stabla, tako da u većem dijelu je to urađeno. Iako građani novogodišnje praznike neće proslaviti na gradskom trgu, oni koji su se uželjeli zimske idile moći će već za nekoliko dana vrijeme provoditi na klizalištu koje će biti postavljeno upravo na gradskom trgu, kažu u gradskoj upravi. To klizalište površini nekih 400 kvadrata će profunkcionisati u dužini od nekih mjesec dana i to je, da kažem, jedno možda iznenađenje. Odnosno, imali smo to jedne godine unazad i ovog puta se pojavio, odnosno u pregovorima sa jednim od mogućih ponuđača, našli smo zajednički jezik gdje će taj investitor, odnosno ponuđač, donijeti svu tu svoju opremu neophodnu i postaviti, instalirati na našem trgu, gdje će svi korisnici grada Bijeljine koji, da kažem, imaju afiniteta prema toj vrsti rekreacije i sporta moći, uživati u toj svojoj rekreaciji. Ni za realizaciju ove ideje grad nije morao izdvajati novac. Troškova će biti samo kod potrošnje električne energije. Kako god, zabave će oko novogodišnjih i božićnih praznika biti, a prazničnu atmosferu centralnom gradskom trgu daje i 20 improvizovanih tezgi na kojima se prodaju novogodišnji ukrasi, igračke i paketići za najmlađe.